ali evo, ovako će se poslužiti sljedećim podatkom. Rezerve pšenice su trenutno u silosima. Rezerve pšenice su trenutno u silosima dovoljne za gotovo 2 mjeseca potrošnje u preradi, a mi smo današnjom odlukom o izvanrednoj nabavi odlučili te rezerve nadograditi. Da li ste planirali po neke zemlje Europske unije, ali i izvan Europske unije, zabraniti zbog pšenice nekih proizvoda s obzirom na ovo sve što se dogodilo? Dakle, govorit ćemo najprije o pravu. Što se tiče zabrane kretanja roba na tržištu Europske unije, ona nije sukladna s ugovorom o funkcioniranju, ani sa drugim dijelovima pravne stečevine. U ovim vremenima, naravno, razmišlja se o različitim modelima kako bi se osigurala neophodna opskrba na vlastitom tržištu. Hrvatska će učiniti sve što je potrebno da bi doprinijela prehrambenoj sigurnosti građana i isto tako da bi omogućila rad hrvatskim poljoprivrednicima i ribarima. Zato smo danas, evo, donijeli 2 programa, odnosno jedan program potpore i jedan zaključak o provođenju drugog programa potpore sektorima poljoprivrede, ribarstva, akvakulture i riboprerađivačke industrije, a isto tako donesena je odluka o izvanrednoj nabavi strateških roba vrijedna 594,6 milijuna kuna.